Da, podsjetimo, naš Prijedočanin Marko Drinić, član kadetskog tima Hunters, prošle godine je teško obolio i uprkos operaciji i bitku za život izgubio 17. decembra. Prijedočani i drugi uz porodicu i sportske prijatelje bili su velika podrška Driniću i pokazali su veliko humano srce. Turnir je inicirao gradonačelnik Prijedora Milinko Đaković i održan je pod pokroviteljstvom grada Prijedora. Nažalost, uz svu borbu sve zajednice grada Prijedora, njegovih roditelja i njega samog, ali i svi doktora koji su mu željeli pomoći, borba, nažalost, je tragično završila. U simbolu svega toga vezanog za grad Prijedor, jednostavno je bila želja da ovim memorijalnim turnirom doživotno za života svih naših generacija koje danas žive, pronese se i uspomena na heroja grada Prijedora, na Marka Drinića, koji je nekad igrao košarku u klubu Hunters, koji je organizator današnjeg turnira. Evo, okupili smo se ovdje u sportskoj dvorani Mladost da još odjednom odamo počast Marku, ali i da ga se svi vječno sjećamo kao simbola grada Prijedora, a i njegove lične porodične borbe za njegov život. U revijalnom dijelu igrali su saigrači i Marković školski drugari, koji su oduševili ljubitelje košarke. Danas smo došli jednostavno ovdje da odamo njemu čast, nam je prvom memorialnom turniru, nadam se da će ovo biti tradicija u našem gradu. Jednostavno, osjećam se prelijepo zato što mogu da budem, znači, na ovom prvom memorialnom turniru, da igramo ovu prvu revijalnu utakmicu, njegovu čast, njegovu spomen. On je za mene bio jedna divna osoba, odličan prijatelj, jedna stvarno skromna duša. Teško nam što nije danas sada tu, stvarno nam je teško, ne mogu to opisati riječima, ali da ne dužim, jednostavno ja da čekam da odigram ovu utakmicu. Branko Radinović, predsjednik organizacionog odbora memorijalnog i humanitarnog košarkaškog turnira, izrazio je veliku zahvalnost gradonačelniku i drugima koji su pomogli organizaciju turnira kojim žele sačuvati uspomenu na Marka Drinića. Evo, ja mislim da smo mi ipak ispunili svoju misiju, da smo sačuvali sjećanje na Marka Drinića i nadamo se da će ovo postati tradicija i da će narednih godina također biti održavan ovaj turnir. Ja još mogu jedino da se zahvalim svim učesnicima, svim posjetiocima. Novčani prilozi učesnika turnira, posjetilaca te prilozi radnih organizacija, kolektiva, institucija, udruženja i pojedinaca namijenjeni su za liječenje oboljelih mladih Prijedorčana. Pomena Marka Drinića istovremeno i znak podrške svim onima koji vode bitku za život.